Dobar večer, poštovani gledatelji. Ovo je naš zadnji susret u ovoj godini. A svaka nova uvodi nas u novo razdoblje života. Pa neka vam sljedeća 2023. bude puna sreće, dobrog zdravlja, lijepih snova, optimizma i sigurnosti. A mi vas ovog trenutka uvodimo u još jedno izdanje emisije Dečko, Dama i Ana. Ja sam Ana Brbora-Hum, a ovo naši gosti. On je diplomirani sociolog, poznati pisac i najtiražniji autor knjiga iz područja popularne psihologije i duhovnosti, Bruno Šimleša. Moja večerašnja gošća priznato je ime iza svijeta etnoglazbe, kantautorica, pjesnikinja, ali i znanstvenica, Lidija Bajuk. I evo, odmah dobrodošlicu želim Bruni Šimleši. Bruno, dobro večer i hvala što ste došli. Hvala vam, Ana. Znamo, naravno, mnoga su područja vašeg javnog djelovanja. Mi ćemo sada u ovaj razgovor krenuti sa zadnjom knjigom Škola života. To je, evo pokazat ću je našim gledateljima, to je novo prošireno izdanje. Inače, izdavač je nakladnička kuća Fraktura. Ovdje između ostalog objašnjavate kako istinski živjeti, kako ostvariti svoje potencijale, ali isto tako tu ste napisali život nije generalna proba. Objasnite nam malo to. Pa da, mi imamo neku naviku odgađanja života dok se sve savršeno ne poklopi. Tako da počet ćemo, ne znam, otići ćemo na, ne znam, dijete od 1.1. Kad otplatimo kredit, onda ćemo živjeti. Kad se djeca odsele ili kad dobijemo djecu, ili kad dobijemo drugo dijete, ili kad kupimo kuću, ili kad nađemo novi posao. Dakle, kao da uvijek imamo neki razlog za odgađanje života i ne uzimanja maksimuma iz današnjih 24 sata, a ta ideja da život doista nije generalna proba, znači danas se potrudi uzeti maksimum. Možda taj maksimum neće biti najveći mogući, možda je slabiji dan, možda je slabije razdoblje, ali tad se treba potruditi napraviti ono što možeš da ti sutra bude manje loše. Čak i to, tako da to je poanta te jedne od onih glavnih ideja te knjige. Ali dobro, nije ni odmah moguće sve napraviti, to sasvim sigurno. Treba, ja mislim, raditi na sebi, imati one pozitivne osjećaje i misli i dakako preuzeti odgovornost i kontrolu nad vlastitim životima. Pa da, moje knjige nikako ne banaliziraju stvarnost u smislu da onako imaš tri glavne misli i ono samo trebaš, ne znam, voljeti sebe pa će sve biti u redu, ili samo radi ovu meditaciju pa ćeš onda biti savršen, ili samo ovo ili samo ono. Dakle, život nije tako jednostavan, mi nismo tako jednostavni i da, nije dovoljno samo nešto htjeti pa da se to automatski posloži ili da se svemir uroti da ti to ostvari. Ne, komplicirano je. Dobro, ali koji je najbolji način, recimo, koji su dobri alati? Ma, mislim, najbolje je čitati moje knjige, to je jasno. To sigurno. Knjige nekada su izvrstan dodatni alat, ali ima situacija kada treba otići kod psihoterapeuta, kada treba otići kod psihologa. Dakle, knjige mogu pomoći doista mnogima i to je fantastično. I daće nekakve uvide, daće neka alata, ali knjiga neće živjeti umjesto nekoga. Knjiga neće donositi odluku umjesto nekoga. Knjiga neće, ono što ste rekli, preuzeti odgovornost umjesto nekoga. Ali da, može ti dati drugačiju perspektivu. Jedan od alata koji ja volim koristiti je nešto što nazivam škrinjica baš u školi života. A zapravo se radi o tome da osvijestimo ono što nam ide u korist, a što obično uzimamo zdravo za gotovo. Jer većina ljudi se puno previše bavi svojim manama i neuspjesima. Samo zamislite koliko analizirate svoje neuspjehe, a koliko, recimo, slavite uspjehe. Koliko često razmišljamo što ne štima u našem životu i u nama, a koliko često smo sretni zbog nečega što štima. Omjer nije zapravo dobar. Tako da, ja ne kažem, mislite samo onome dobrome i samo razmišljajte o tome, ali da, treba misliti i o onome dobrome i čak možda na početku, kad razmišljaš o sebi, gledati što ti se sviđa na tebi, a ne samo što ti sve smeta fizički ili ne fizički. Da, mislim da je to važno. Tako da škrinjica se bavi time da se razvije i zdravi ponos i zahvalnost na temelju svega onoga što štima u nama, a što obično uzimamo, nažalost, zdravo za gotovo. I žene su tu puno strože od nas muškaraca. Dakle, žene često imaju za sebe kriterije koji su ajme mila majko. Inače, moram reći da školu života ste počeli pisati dosta dugo prije nekih 13 godina, ali niste mijenjani ni glavne teze, ni bit knjige. Ovdje također koristite, ja bih rekla, jedno bogato vaše dugogodišnje iskustvo radeći sa drugim ljudima i to iskustvo vi ovdje pretapate i vama otkriva u knjizi kako nešto funkcionira u praksi.
Jer ono, znamo, teorija je takva i takva, ajde sad ti to prenesi u praksu. To uvijek smo tu malo u dilemi i baš i ne znamo. Pa točno to, sa praksom i obično imamo problema, s teorijom ne. Dakle, mi znamo da, recimo, neopraštanjem nekome, zamjeranjem, mi štetimo sebi. Ali kako oprostiti? Doista mirnog želuca, ne reći ja opraštam ili napisati neko pismo opraštanja ili bilo što slično, nego doista istinski osjetiti da mi opraštamo nekome. Da, to nije jednostavno. Dakle, mi znamo da, ne znam, treba voljeti sebe. Ne do razine narcisoidnosti, ali do razine cijenja sebe. Ali kako razviti tu ljubav, to ne znamo. Znamo da treba imati strpljenja sa djecom, ali nekad nam se dižu sve dlake koje imamo, ma možda i ove na nogama i rukama koje imamo, jer nije to tako jednostavno. Tako da, mene i u knjizi, u svim knjigama me uvijek zanima odgovor na pitanje kako. Dakle, kako razviti samopouzdanje, kako razviti ljubav prema sebi, kako istinski oprostiti, a ne samo da to treba napraviti, jer to nam je kristalno jasno. I da, razgovori s ljudima su tu nepresušan izvor informacija i inspiracije, pa ih i u školi, a i u svojim drugim knjigama redovito navodim, jer se onda ljudi lakše povežu. Jer nije isto nešto napraviti, ne znam, samohranoj majci koja ima, ne znam, egzistencijalnu tešku situaciju i nekome drugome koja nije u takvoj situaciji. Tako da pokušavam da su savjeti baš prilagođeni za određene ljude i da se svako pronađe barem u nekim primjerima. Evo, budući da je ovo sada vrijeme blagdana, nova godina je pred vratima, kažu bez sumnje da je najbolji poklon sada u ovo vrijeme kada se poklanja knjiga. Pa evo, ja našim gledateljima predlažem, neće pogriješiti ako nekome poklone ovu vašu knjigu Škola života. Imamo još jednu, nešto prije ove ste objavili, tako zapravo frakturu isto tako, pod nazivom Postati zdrav. Sam naslov kaže da ste se ovdje fokusirali na zdravlje. Ako se ne varam, ovo je 10. po redu knjiga. Ovdje posebno zapravo naglašavate 4 faktora koja negativno utječu na naše zdravlje. Koja su to, Bruno? Pa da, odmah moramo reći da ja nisam liječnik, tako da se ne bavim tim aspektom zdravlja, nego sam istraživao koliko naš unutarnji svijet utječe na naša tijela, odnosno koliko utječe na zdravlje i kako naše misli, emocije i odnosi utječu na zdravlje. Mi sad znamo da ima nekih stvari koje utječu pozitivno, neke koje utječu negativno. Definitivno znamo da, ne znam, stres utječe negativno, pogotovo kada se radi o dugoročnom i intenzivnom stresu. Dakle, kratkoročno stres zapravo može imati pozitivan efekt na naš imunitet, ali dugoročno ne. Da, kad imamo velike količine i dugoročno taj stres, onda on djeluje definitivno negativno. Ali s druge strane znamo i da potisnute emocije djeluju negativno. Znamo i da toksični odnosi djeluju negativno. Znamo i da zanemarivanje sebe u svim mogućim aspektima, dakle ne ljubav prema sebi, odnosno uzimanje sebe zdravo za gotovo i, znači, ono, mislit ću ja na sebe kad odradim sve ostale. Opet, žene malo češće imaju problema s time u našoj kulturi nego mi muškarci. Tako da sve to utječe negativno, jer, ne znam, ja mislim da kada si u toksičnom odnosu gdje se osjećaš necijenjeno, gdje se osjećaš manje od makova zrna, kada se osjećaš onako sitno i nevažno, da to također jako, jako opterećuje i našu psihu, a onda posljedično i naše tijelo. Tako da emocije, ako imamo 10 godina neizražene ljutnje, srama, krivnje, tuge, pa čak i neizražene radosti. Dakle, mislim da i neizražene ove ugodne emocije zapravo mogu imati štetni utjecaj. Tako da sve emocije, barem 100 stranica, zato je knjiga tako debela, barem 100 stranica knjige se tiče emocija i važnosti zdravog emocionalnog života, jer se sve emocije trebaju izraziti. Dakle, možemo birati kako, kada i kome. To je stvar odabira, ali da se trebaju izraziti da, a mi nekada, ne znam, žene se libe češće izraziti ljutnju jer onda nisu dame. A u redu izraziti ljutnju, ne moraš možda usred emisije, ali dođeš doma, izraziš ljutnju, dereš se u šumi, dereš se u svojoj spavaćoj sobi. Ako imaš neki razlog zašto si ljut ili ljuta, da, treba to izaći van. Tako da sve emocije se trebaju izraziti, ali biramo kada, kako i kome. Ali ovdje nije birana tema slučajno, ja bih rekla, jer ako znamo da neki 15 godina se pomažete ženama oboljelim od karcinoma. I te primjere također se mogu pročitati u ovoj knjizi. Pa da, to je ogroman dio mog života. Uvijek je bio, samo nisam prije govorio o tome u javnosti. Tek sam sada, zato što sam iskoristio neke dijelove, neke priče sa ženama, većinom se radi o ženama. Viđam se ja ponekad i sa muškarcima, ali muškarcima generalno teže tražiti pomoć.
Tako da se puno rijeđe viđam sa muškarcima, ali da, sa ženama u zadnjih 15 godina to je, ne znam, 50-60 žena. Opet, nisam liječnik, ali je nekako iskustvo pokazalo da tijelo ima puno veće šanse za pobjedom kada je psiha na mjestu. Tako da je moja uloga malo osnažiti psihu koliko mogu, ako ne, proslijedim ih naravno drugima. I iskoristio sam neke primjere kako sebe osnažiti, kako prihvatiti neke emocije, kako reći drugima za svoju bolest, kako se nositi sa, ne znam, sa žaljenjem okoline, kako prihvatiti promjene na svom tijelu, kako sebe odvojiti od bolesti, jer baš ima jedno poglavlje u knjizi gdje govorim da se ne smiješ poistovjećivati s bolešću, a s druge strane ne smiješ ni negirati da si bolestan, jer se trebaš aktivirati, dakle trebaš nešto promijeniti, jer pretpostavka je da je možda tvoj stil života nekako utjecao na akceleraciju bolesti, pa ako možda napraviš nešto bolje, da možeš vidjeti kako da postaneš zdrav, a ne samo ostaneš zdrav. Tako da, da, sve to istražujem već sa zadnjih 15-16 godina i dio tog iskustva sam prenio u knjizi, ali i dio stotine znanstvenih istraživanja sam pogledao, jer je tema preozbiljna da se tako paušalno pređe preko nje. Tako da, ovo je moja najobimnija knjiga, ali na svu sreću ljudi kažu da se lako čita i nije zamorna, ali da, nije ono ljetno štivo koje ćeš pročitati za pola dana. Nadovezala bi se, Bruna, na ovo što ste sada rekli. Naime, ovdje jedan, pa ja bih rekla, važan dio ove knjige su savjeti vaši onima koji nisu bolesni, ali žele pomoći onima koji imaju te probleme, ili članovima svoje obitelji, ili prijateljima i tako. Što im savjetujete? Na koji način oni mogu pružiti tu jednu pomoć drugim ljudima? Pa da, to je jako, jako važan dio knjige, jer opet susreo sam se sa svime u ovih 15-16 godina. Okolina vrlo često ima najbolje moguće namjere, ali dosta često ne znaju te namjere provesti u djelo. I onda rade neke stvari koje, želeći pomoći, zapravo čak nekada i odmažu. Recimo, okolina nekada želi prebrzo podići osobu i podići njezino raspoloženje. Dakle, ako je netko tužan ili ga je strah, neće njemu biti bolje ako ti kažeš, ma nema te čega biti strah. Ma nemaš zašto biti tužan, digni glavu, budi pozitivna, evo i Štimleš je napisao da je pozitivnost važna ili tako nešto. Ne, kad je netko tužan, vi budite tužni s njima. Zagrlite ih. Ako se, ne znam, neka žena dobila je dijagnozu raka. Probudi se u 2 ujutro i ono, sanjala je da možda neće dočekati nešto čemu se cijeli život nadala da će dočekati, ne znam, maturu svoje djece ili prvo unuće ili bilo što slično. I probudi se u strahu u tih 2 ujutro. Nemojte reći, malo di spavat, nemate čega biti strah. Imate čega. Strah je normalna reakcija na nešto što mislimo da nas ugrožava, tako da je u redu da osjećaju strah, u redu je da osjećaju tugu. I u knjizi govorim da trebamo zapravo biti emocionalne sjenke njima, a ne emocionalno teroristi. Da ih mi silimo kako se oni moraju osjećati. Dakle, ako su tužni, budite tužni s njima. Dakle, ako ne možete plakati, barem ih zagrlite i pustite im da budu tužni. Ne. To je to. Ako su ljuti, ma i čak i psujte. Može, nema problema. Izbacite to. Ok, i onda idemo vidjeti kako smanjiti tu ljutnju. Ne. Kako sutra opet ne biti ljut. Tako da, negiranje emocija, bilo kojih emocija, u svim kriznim situacijama, ne samo kad je nešto zdravstveno i kad je naša, ne znam, prijateljica tužna jer se rastaje, isto je pravilo. Ako ona ima potrebu biti ljuta, onda smo ljuti zajedno s njom i dajemo joj taj ispušni ventil. Tako da, to je naša greška da svedemo ljude na bolest, da zaboravimo da je to naša, ne znam, Sandra koja ima i mane i vrline, nego je samo sada hodajući rak ili neka druga dijagnoza, ili ako ima neki možda invaliditet, mi opet svedemo ljude samo na to, ali nije korektno. Dakle, to su i dalje kompleksne osobnosti. Tako da nemojte pretpostavljati, pitajte što im treba, nemojte biti emocionalni teroristi, nego baš sjenke. Dakle, pratite njihovo stanje. Ako imaju potrebu gledati komedije, super, gledajte komedije s njima, jer ne da im se sigurno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu razgovarati o bolesti. Tako da, pitajte kako mogu pomoć, a ne da vi pretpostavljate što njima treba. Bruno, kao podnaslov ovdje ste napisali kako da srce i um postanu tvornica lijekova. Jasnite nam malo. Pa da, ja mislim da naše srce i um jesu tvornica lijekova koja radi 24 sata dnevno. Dakle, non stop mi nešto proizvodimo, pa hoćemo li proizvoditi nešto što odgovara našem imunitetu i našem psihofizičkom stanju ili što nam šteti,
to je odabir. Dakle, recimo, ako neko sada gleda ovu emisiju sa svojom dragom osobom i osjeća bliskost, osjeća privrženost, oni zajedno luče oksitocin. Dakle, to je hormon ljubavi ili hormon bliskosti i njihov imunitet je jači zbog toga. Dakle, kad god si pola sata ili sat vremena sa nekom bliskom osobom, tvoj imunitet je sretan zbog toga. S druge strane, ako su dan proveli u stresu, u otporu, u gorčini, onda lučimo malo više kortizola, to je hormon stresa. I da, ako ga se ne riješimo, može uzrokovati probleme. Tako da naše srce i um stalno nešto luče. Intenzivna samoća nam smeta, užitak nam odgovara, zadovoljstvo nam odgovara, zahvalnost nam odgovara. Dakle, to je sve ono što kad osjećamo užitak, onda lučimo dopamin i serotonin. Dakle, to su oni opet hormoni koji nas podižu i koji podižu imunitet. Tako da 24 sata dnevno mi nešto proizvodimo i cilj je samo da što češće svjesno proizvodimo ono što nam doista odgovara. Nitko nije besprijekoran, ali da, cilj je da budemo što bolji. Za vas zaista kažu da ste najtiražniji autor knjiga s područja popularne psihologije i duhovnosti, ali ne samo na ovim našim prostorima, nego i u regiji. S ovom zadnjom knjigom obilježili ste 20 godina karijere. Dakle, puno je to vremena, puno je to godina, ali nekako je sve lijepo je prolazilo, lijepo je teklo. Bruno, po svemu sudeći što ste do sada napravili, imate jedan, ja bih tako to nazvala, urođeni nagon da pomažete ljudima. Pa bi ja sada spomenula vašu humanitarnu akciju koja se odvijala u dvije etape, u dva ljeta, kada ste vi i vaša supruga Maja prohodali nekih više od 1000 km. Dajte mi, molim vas, recite sada, otkud ta ideja, taj cilj, kako ste, mislim, krenuli na takav jedan stvarno vrlo težak zahvat i teška akcija. Jel? Da, vidim da ste vi umorni od same brojke 1000 km. Baš tako. Pa podijelili smo, dakle, htjeli smo hodati od Istre preko svih naših planinskih vrhova pa sve do Prevlake, dakle do najjužnije točke Hrvatske, to je 1090 km. Pa po visinama Velebita. Sve, Velebit smo prošli, cijelu Dinaru, cijelu Biokovo, dakle, ono, cijeli Gorski Kotar, sve. Svi vrhovi koji se mogu zamisliti na toj trasi, svi su bili naši. I, dakle, stalno se ide gore dolje i to je intenzivno 2021. prva polovica, dakle, do Knina. Na Kninskoj tvrđavi smo završili tu godinu. A ove godine, ovo ljeto, dakle, od Knina do Prevlake, usred ljeta, vrućine, dakle, to nam je najveći problem. Ljudi misle da je samo hodanje, odnosno planinarenje, nije. Bili smo u dobroj formi, puno smo trenirali, pa i sa ruksacima od 20 kila. Jer nosiš hrane za nekoliko dana, pa sve za spavanje što ti treba, odjeća koja ti treba, sve. Prva pomoć. Ali to je trajalo 40 i nešto dana? 47 dana sve zajedno. 47 dana. Znači, ruksaci na ramenima. Vrijeme nikakvo, vrućina, bura, kiša. Vrijeme svakako. Ima idealnih dana, a ima dana, dakle, ova godina je recimo bila baš strašno zahtjevna. Dakle, prva dva dana... Možda je najgora vrućina, nije? I vrućina, a sve je najgore. Dakle, ne znam, prva dva dana smo bježali od požara na Dinari. Dakle, moraš nalaziti neke nove trase da te požari koji su baš ono, harali Dinarom da nas ne zakače, jer, jeli, želimo biti živi. To, a onda su dolazile nevere i one oluje, dakle ona oluja koja je nažalost pogodila onu Britanku. To je prešlo preko nas, dakle mi smo taman bili na brdima taj dan, tako da smo onda neko vrijeme bježali od oluja, a onda pak dolaze ono vrućine od, ne znam, 36, 38, a te južne planine, to Ana moja nema dva drva, dakle to je katastrofa, dakle to je stvarno zahtjevno. Pa je cilj rano krenuti, raditi pauze kad god možeš, kad god nađeš neki hlad, nađeš. Vode nam je nekad bila problem jer opet kako je godina bila i sušna, izvori koji inače postoje su presušili, tako da puno izazova, ali iskreno sitnica. Dakle, a cilj je bio koji? Cilj je bio skupiti što je više moguće novaca za udrugu Sve za nju. Vi ste skupili koliko? Skupili smo 563.000 kuna. To je za udrugu? Tako je, da. To je za udrugu. Mi smo u financijskom minusu. A što to znači njima? Njima to znači da oni pružaju besplatnu psihološku pomoć oboljelima od raka i rade to fantastično, tako da se preko platforme Čini pravu stvari, preko Kekspeja skuplja novac. Kako da kažemo, obični ljudi su donirali, nisu ili jako malo su tvrtke, tako da su to tisuće i tisuće i tisuće donacija od 10 pa do 1001 donacija od 10.000 kuna. Ljudi koji su osjetili da radimo nešto zdravo i kvalitetno jednostavno su donirali i stotine se žena javilo koliko ih je to osnažilo.
Tako da je i taj neki socijalni kapital jako, jako, jako važan. Ne znam, i prošle godine, evo sad sam baš bio na rođendanu svoje male nove prijateljice Mary. Ona je prošle godine također oboljela od raka, tada je imala 5 godina. I onda nas je vidjela na televiziji, na nekom prilogu, i onda pitala svoju mamu Veroniku: mama, da li Bruno i Maja hodaju za mene? Odnosno, Bruno i Maja hodaju za mene. Onda rekla: da, da, srce, oni hodaju za tebe. I to mi je mama poslala i mi smo postali jako veliki prijatelji, tako da smo sad i 6. rođendan evo proslavili prije par dana. Mala Mary će biti vatrogaskinja i pasionirana plesačica i ono, želim i njezine unuke upoznati. Ali zbilja radite nešto ljudski, da, humano, životno. Taj dio, da. Bilo je teških dana. Dakle, bilo je dana kada ono, prehodaš 40 km, a znaš da sutra moraš još, pa je vruće, pa nema vode, pa sve. Ali sve te priče i sve te žene, od male Mary do puno, naravno, iskusnih ljudi. Ali u tom hodanju, Bruno, vi ste pokrenuli druge ljude koji su s vama zajedno prošli tu jednu dugu kilometražu. Ponekad su nam se pridruživale druge osobe. Dakle, ne znam, s nama je krenula prošle godine još gospođa Ljiljana iz Rijeke, koja je korisnica udruge, da se nekako zahvali udruzi sve za nju, što je pomogla psihološki u osnaživanju kada joj je to trebalo. Pa jedna djevojka Davorka, pa ma, hrpe prekrasnih žena. Ne znam, stvarno je znalo biti teških trenutaka, ali zapravo je bilo lagano. Ali iako je sve bilo i teško i izazovno, ima nešto svjetlo što se dogodilo, jedna svjetla točka. Naime, vi i Maja ste negdje u to vrijeme proslavili 14 godina braka, pa 15 godina braka. Gdje je to bilo? Da, u 2 ljeta proslavili smo 2 godišnjice braka. Na prvu sam je pjevao i ispričao se odmah zbog toga. Smislio sam pjesmu o našoj avanturi, pa sam je pjevao tamo negdje na Risnjaku, a ove godine nas je u Orebiću ulovila godišnjica i na svu sreću slobodan dan, tako da smo se odmarali i uživali i njegovali i sanirali ozljede. Preko ljeta je najgore hodat, naravno, ali mi moramo, jer jedino tad smo mogli Malenu smjestiti kod mojih roditelja da je ona zbrinuta, ne možemo kad traje škola, tako da smo morali preko ljeta, a da, naša godišnjica je kraj ljeta, tako da to, ali prva godišnjica je bila, dakle, bili smo prljavi, umorni, promrsli, jer smo ono, bilo je hladno i bura i kiša i sve to, ali sve to bilo... Dobro, ali godišnjica je braka. Bilo je naše, bilo je sjajno. Vaša proslava. Da. Podsjetit ću samo, sada smo na kraju razgovora, naše gledatelje, da ste zbilja jako pomagali ljudima ranjene Gline, kada je bio onaj strašno razoran potres prije 2 godine. Pa da, evo sad je baš i godišnjica i nažalost tragično malo se napravilo za te ljude i to mi je baš ono bolno, ali nažalost očekivano. S druge strane, ima jako, jako puno i privatnih inicijativa. Ja sam i dalje povremeno tamo, i ekipa Ljudi za ljude i Solidarna i brojne druge inicijative stvarno sjajno, sjajno rade i oni su napravili stotine kuća za žitelje. Republika Hrvatska ima malo prostora, ima puno prostora za napredak, ima jako puno prostora za napredak. Ove godine smo opet, ja sam pokrenuo neku akciju preko svoje Facebook stranice da mojoj frizerki, gospođi Dragi, povremeno se šišam kod nje u Glini u njezinom kontejneru. Dakle, ona je dobila kontejner, ali bez WC-a. Gospođa ima 72 godine. Ona je 2 godine, 2 zime se snalazila. Zamislite sve moguće načine, bez WC-a, bez tuša, bez ičega, i onda smo joj napravili WC. Dakle, ono, tuš kabinu, normalan WC, normalan lavabo, jer netko sa 72 godine, tako mu svega, zaslužuje imati normalan WC. Tako da, hrpa ljudi, ne spominjem to zbog nas, nego hrpa takvih inicijativa. Dakle, mladi kršćani iz Splita, iseljenici u Njemačkoj, u Austriji, protestanti ovi, dakle, hrpa religijskih pa i političkih organizacija, humanitarnih organizacija, hrpa tih sa strane aktivnosti postoje, ljudi se mogu uključiti, ali da, nažalost, ovaj službeni dio je grozomorno spor i zato se na neki način moramo mi svi još više uključiti. Bruno, sjajne stvari radite. Što da vam kažem na kraju razgovora? Čekamo nove knjige, čekamo nove akcije. Jel tako? Sigurno će ih biti u sljedećoj godini i sljedećim godinama. I evo, na kraju razgovora vama i vašoj obitelji želim sve najbolje u novoj 2023. godini. Hvala također. I dalje pratite emisiju Dečko, dama, Jana. Uskoro će se kazaljke na satu preklopiti i bit će to znak da ulazimo u novu godinu. A mi sada krećemo u susret etnoglazbenici, kantautorici, pjesnikinji i znanstvenici Lidiji Bajuk. Za početak
Slušamo njen najnoviji singl Gajeta. Broj tvoja rebra kao da su moja, sol u trošnom drvu tragove vesala. Brojim one puste, sve te milje znoja i visinu mora i samo ću žala. U falcima tvojim svi ožiljci mora osušeni davno u legendu bježe, al mreže se i sad suše ispred dvora. Istoga života držimo se skupa, a more nas žulja i vjetar nas mrvi. Zalio nas katran, začepila stupa. Pa solimo ribu, još barilci služe, još nas poziv smora kao luk na teže. Zemlji k žalu pala gruže, k obećanoj zemlji k žalu pala gruže. Lidija, dobra večer, dobrodošli. Dobro večer i vama i hvala na pozivu. Evo, Gajeta je prvi singl na vašem novom aktualnom albumu Pjesnolika, pokazat ću našim gledateljima, u izdanju diskografske kuće Skardona. Inače, na ovom albumu vi ste uglazbili stihove naših pjesnika i pjesnikinja. Ova Gajeta je na stihove nezaboravnog i pjesnika i akademika Jakše Fjamenga. Evo, dugo ste radili ovaj projekt, to moram reći. Jesam, zapravo krenulo je sve još mojih davnih srednjoškolskih dana, doista davno, zahvaljujući dragom profesoru hrvatskog jezika, tadašnjem profesoru Dragutinu Tomi, koji nažalost više nije s nama, ali koji je volio na satovima lektire, kad smo obrađivali tada pjesnike, pjesnikinje, organizirati grupni rad. I znao je da ja idem u glazbenu školu, svirala sam violinu, ali sam se zapravo bavila gitarom, jer je gitara zgodan instrument za pratnju glasu. I tada sam uvijek dobila zadatak uglazbiti dvije pjesme pjesnikinje, pjesnika kojeg smo obrađivali. I tako je postupno rastao taj moj opus uglazbljenih pjesnika. Nisu sve preživjele autocenzuru, ali ovaj prvi izbor, naime radi se o albumu broj 1. Da, pripremate i broj 2, da, dakle drugo izdanje. Da, polako pripremam. Polako. Ali znači od tih davnih srednjoškolskih dana do evo početkom ove godine 2022. sam uglazbila zadnju pjesmu. Nisam uglazbljivala svake godine, znači to je stvarno možda i moj najdugotrajniji projekt. Dobro, mi smo sada ovdje čuli pjesmu na stihove Jakše Fjamenga, ali koju ste još uglazbili možda, da nam kažete kratko, čije stihove? Znači sve ukupno je na albumu 13 pjesama, ako sebe oduzmem, znači na vlastite stihove, na vlastitu glazbu, predstavljam se kao pjesnikinja, tu je još 12 pjesnika i pjesnikinja hrvatskih, znači neki nisu više s nama, znači oni iz vremena lektire, svakako Vesna Parun, Dragutin Tadijanović, Ivan Goran Kovačić, Abe Šimić, do suvremenih pjesnika, živih pjesnika kao što su Delimir Rešitski, Mirt Ordanić, Petar Gudelj. Znači, sada ne nabrajam sve, ali nekako mi je u planu da broj 2 album bude više usmjeren na pjesnikinje, pjesnike koji su živi. Ali vi kažete za ovaj album da je to panorama novije hrvatske poezije. To vi kažete. Inače, pjesme govore o našim poljima, gradovima, rijekama, otocima, kletima. Dakle, jedna široka lepeza našeg područja. Da, nekako sam i pazila i na dijalekte.
Iako to nije bio imperativ, ali sam svakako htjela da ono što je možda i nekakav moj osobni znak, da bude jako intimistički, da stihovi budu u prvom planu, ali da ipak malo se razlikuje od onog, od definicije šansone, gdje je često puta i melodija doista u drugom planu. Meni su i melodija i stihovi u prvom planu, ali je aranžman napravljen tako da stihovi budu čujni i da glazba i interpretacija doprinose zapravo još boljem doživljaju samih stihova. Znamo inače da se vi, pa ja bi negdje više od 30 desetljeća, ako se ne varam, bavite međimurskom popevkom. Tako je nakladnik Ljevak objavio ovu vašu knjigu sa tim naslovom. Godinama ste se bavili, istraživali tu kulturnu tradiciju Međimurja, pa je rezultat tog vašeg rada upravo ova knjiga. To je i vaš znanstveni rad. Tako je. Pa krenula je najprije kao dio mog repertoara, je svakako bila i zavičajna međimurska popevka. Ja sam Međimurka s adresom u Zagrebu. I onda je taj repertoar me nekako ponovno usmjerio već u kasnijoj dobi na studiji etnologije i kulturne antropologije. I spletom okolnosti potpuno neplanirano sam završila i na doktorskom studiju. Zahvaljujući kolegi Tomi Vinščaku, kojeg također više nema s nama, prerano je preminuo, ali me on doslovno nagovorio, bio je član komisije kad sam branila ovaj diplomski rad. I tako sam se ja našla usred doktorskog studija i zanimljivog učenja mnogo čega, hrvatske kulture, to je vrlo širok pojam i puno je područja, ali ja sam za doktorski rad odabrala naravno međimursku popevku i to odjeke slavenske vjere u nematerijalnoj kulturnoj baštini Međimurja. Rezultat tog mog doktorskog rada, koji je znači još obimniji, je knjiga Međimurska popevka, jer su mnogi autori pisali, prije svega Vinko Žganec i sada ne nabrajam brojni autori o međimurskoj popevki, ali je to, ti su tekstovi rasuti na puno tih pisanih jedinica. Znači, ja sam sve to kompilirala, što su drugi već rekli, ali i dodala neka svoja promišljanja, neke svoje teze i rezultat toga je doista ova znanstvena knjiga Međimurska popevka, objavljena 2020. znači u vrijeme korone, pandemije, pa je osim u Čakovcu i nisam ozbiljnije promovirala i hvala vam na toj mogućnosti sada. Ali vama zahvaljujući naravno vašim suradnicima i ekipi, Međimurska popevka je uvrštena na UNESCO-vu listu svjetske nematerijalne baštine. Tako je. To je bio jedan dugotrajan proces, ali smo bili svi jako marljivi. Znači, moje poticaj je bio da se uvrsti na nacionalnu listu, što se dogodilo 2017. I onda kad čovjek malo bolje promisli, zbroji i oduzme, to i nije tako puno, jer 2018. zapravo na nacionalnu listu je došlo nešto ranije, a onda 2018. na ovaj UNESCO-v popis. I puno nas je tu bilo. Moram reći da je lokalna zajednica fantastično odreagirala i bilo je puno pisama potpore, možda do sada i najviše na toj lokalnoj razini, ako gledamo sve ono što je završilo od naših nematerijalnih dobara na UNESCO-vom popisu. Ali mi nismo stali. Stalno se trudimo. Ja radim naime u Institutu za etnologiju i folkloristiku. Zajedno s kolegama promoviramo i druga nematerijalna dobra, kao što i u Etnografskom muzeju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i svi drugi gdje ima kolega etnologinja i etnologa također doprinose tomu. I sada smo upravo predložili žensko kolendavanje i ženske kolende iz Dubrovačkog primorja. Doista jedan raritet, jer svi manje više znamo što je kolendavanje i Dubrovnik grad je poznat po tome. Međutim, u Dubrovačkom primorju, dakle u zaleđu grada Dubrovnika, je opstala jedna tradicija koja je prethodno bila rasprostranjenija, ali ne jako. Znači, žensko kolendavanje, ženske kolende, što je jedino mjesto, jedina točka koja još postoji zahvaljujući folklornom društvu Primorska Ljera,
Smokovljani i u Visočanima također postoji, dakle, ovaj udruga Žutopas koja se također bavi tom promocijom i zahvaljujući njima žensko kolendavanje i ta tradicija opstaje, pa rekla bih čak i ne samo na folklornoj sceni nego i u izvornom kontekstu, znači u sklopu ovog božićevanja. Ženske kolende nisu inače tako česte kao što su recimo muške. Zaista kolendavanje u Dubrovniku ima zbilja dugu tradiciju. Mogu tako vam reći, ja se sjećam ko dijete, ko to je bio ovako doživljaj nama tada kolendavati od kuće do kuće. Mi Međimurci bi rekli bajanje, znači da. To je slična tradicija, samo imala neke druge lokalne nazive. Popevke su, vratili da bi se kratko na njih, su zahtjevne za izvođenje za pjevača. One su fenomen. Zbog čega? Međimurska popevka je dosta razgranata u melodiju, što nije uvijek slučaj, iako ja volim tradicijsku glazbu širom Hrvatske, pa čak i kada je uski melodijski opseg, ona ima tu oporost koja je nekako saživjela sa klimom, reljefom, znači sve to ima svoje razloge zašto je tako. Međimurska popevka je doista osebujna. Većina napjeva je ispjevana naročito ovih starijih u starocrkvenim modusima, ljestvicama, koje zvuče malo drugačije i nama egzotičnije prosječnim slušateljima koji smo navikli na pjesme skladane u durskoj ili molskoj ljestvici. Svi se sjećamo toga iz škole kad smo učili, znači molska tužna, durska vesela, a ovi starocrkveni modusi nekako zvuče, rekla bih, pomaknuto, jer su intervali između tonova drugačije raspoređeni i onda one zvuče doista arhaično. Rekla bih, recimo kad sam nastupala s tim repertoarom u inozemstvu, mnogi koji su se zatekli u publici nisu znali ništa o Međimurju, tu i tamo netko nešto i o Hrvatskoj, ali su svi rekli, joj, kako to zvuči irski. Ne zvuči to irski, nego to zvuči malo drugačije. Dobro, možda i postoji poveznica nekakva davna o kojoj možemo samo maštati s Keltima, jer su Kelti naravno živjeli i na području Međimurja. Mi ćemo sada u nastavku, Lidija, čuti poznatu pjesmu zaista, Izvir voda izvirala iz Moslavine. Ona se inače nalazi na albumu Senjica senjala. Čućemo sada pa se vraćamo u razgovor. Možda. Inače, ovu pjesmu izveli ste prije nekoliko godina na koncertu kada ste proslavili 50 godina života, 30 godina karijere. U čemu je značaj baš ove pjesme? Pjesma Izvir vodo izvirala postoji u brojnim varijantama širom Hrvatske. Ovu koju smo čuli je pjesma iz Moslavine, ali je ona podudarna stihovima sa pjesmama, kao što sam rekla, na širem području Hrvatske. I postoji poveznica s ovim kolendavanjem, odnosno koledavanjem ili koledvavanjem, kako su govorili u Hrvatskom primorju. Naime, ta pjesma je sigurno pripadala krugu koledarskih pjesama. Samo neke od tih pjesama su ispale iz tog kruga, pa se onda pjevaju i samostalno. Upravo takva je i ta pjesma. U ovom slučaju radi se o pjesmi koja je
koja se pjevala i u okviru svadbe. Znači ima određenih pjesama koje se koledavaju, znači vezano za novogodišnji ciklus, ali se ponekad pjevaju i u svadbi, jer u tim ophodnim pjesmama se spominje budući vjenčani par, uvijek u tim koledarskim pjesmama. I eto nas sada usred svadbe, gdje se doista taj zaručeni par, a sada uskoro i vjenčani, našao. Zašto? Zato što u makrokozmosu, a se događa, dakle, u mikrokozmosu se oponaša makrokozmos. To je to hodanje u smjeru prividnog sunčevog kretanja, kako se je kretao nekad i koledarski ophod. Pjeva se i zapravo se ponovno stvara svijet svake godine. O tome pjevaju te stare koledarske pjesme, koje nisu samo čestitarske. Ona čestitka je na kraju, a prethodni svi oni stihovi pjevaju o stvaranju svijeta. I onda kad se taj svijet stvorio, sad je vrijeme da se ponovno stvori svijet u jednoj maloj lokalnoj zajednici, a to je upravo ono što se događa tijekom svadbe. Nagrađivana ste glazbenica, to znamo, kantautorica, priznata znanstvenica. Rekli ste malo prije, vi ste doktorirali na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, spojili zapravo glazbu i znanost na području etnologije. Da. Glazba je kriva za ovaj moj kasni studij. Ja sam prvo prethodno završila Pedagošku akademiju i radila sam kao učiteljica 10 godina u Međimurju. Onda sam 12-13 godina bila samostalna umjetnica i zahvaljujući tom repertoaru koji sam pjevala kao etnoglazbenica, počela sam se pitati o čemu te neke pjesme pjevaju, koje kao da imaju zajednički nazivnik, bez obzira što su neke međimurske, neke su podravske, slavonske, pa do Konavala. I onda sam shvatila da se zapravo radi o tom korpusu pjesama koje možemo nazvati u širem smislu koledarskim pjesmama, jer se te koledarske pjesme nisu samo pjevale u ovom zimskom periodu kao danas. Nekada je, dakle, pred kršćanskim Slavenima je Nova godina počinjala na proljeće i onda imamo nekih tih sličnih paraliturgijskih i iznoliturgijskih ophodnih pjesama i to je postala tema mog interesa. Imala sam veliku čast i mogućnost nazočiti predavanjima akademika Radoslava Katičića, a onda kad sam upisala etnologiju i kulturnu antropologiju i slušati predavanja emeritusa Vitomira Belaja, to su, dakle, moja dva najveća svjetionika koji su nekako, već sam bila potaknuta upisati studij radi njih, ali i onda kasnije se nadahnjivati njihovim radom. Inače, u nizu vaših nagrada i priznanja, vaš album Prelja dobio je Porina. Tu se nalazi na tom albumu i singl Uspavanka. Mi ćemo je čuti na kraju razgovora, još za koju minutu. A ona je, to je tradicijska pjesma, je li tako? Iz Dalmatinske Zagore, da. U vašoj obradi. Tako je, to je Uspavanka koja također ima neke mitske motive, arhaičnije, iako pjesmu nikad ne možemo točno datirati iz kojeg je vremena, zato i motivi kao i melodije i sadržaj putuju zajedno sa pjesmom. Hoću reći, pjesma spaja ljude, ona ih ne razdvaja. Tako je i ova Uspavanka, u ovom slučaju zabilježena u Dalmatinskoj Zagori, ali slične inačice postoje i na širem dalmatinskom području. Zanimljiv, meni osobno se jako sviđa spot za tu pjesmu. Potpisuje Zdenko Bašić, naš poznati ilustrator i animator. I on je, eto, spletom okolnosti te godine kad je objavljen album i kad je snimljen taj animirani spot, dobio i nagradu za taj vizual Octavian. Znači, album je zapravo nagrađen i sa Porinom i sa Octavianom, barem u ovom singlu, jel? Evo, još 2-3 minute nas dijele do kraja ovog razgovora. Lidija, želim vam zbilja, vama, vašoj obitelji, sve najbolje u novoj. Evo, ako vi želite i našim gledateljima prenijeti vašu novogodišnju poruku. Svakako, evo, najprije ću krenuti jer ste mi najbliže, vama i vaše obitelji. Dakle, snimatelju, cijeloj ekipi TV Mreže, a onda i svim gledateljima TV Mreže, čestit Božić i sretna Nova godina. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala na pozivu.
I evo, poštovani gledatelji, na kraju smo emisije, na kraju još jedne godine. Želim vam da vam ova stara odnese sve ono što je bilo tužno, sve one brige, frustracije, a nova neka vam donese samo radost, veselje, ljubav, zadovoljstvo i sigurnost. Hvala vam lijepa što ste nas i ovom prilikom pratili. Vidimo se u sljedećoj godini, 2023. Do tada, doviđenja. Iško kod